tragajući za nekakvom idejom kako osmisliti i ozeleniti naš ranč. Na internetu sam pronašla biljčicu. Uporno smo navodnjavali onako kako nam je rečeno i za par dana su se već pojavili prvi listići. Jako smo oduševljeni sa ogradicom. Već je bilo prvo obrezivanje i drugo obrezivanje. I evo sada ovo je rezultat od nekakva 3 mjeseca visina ove ograde koju vidite. Ukoliko želite izbjeći poglede prolaznika, susjeda, zaštititi se od buke vozila, prašine, onda za vas imamo rješenje. Magična živa ograda. Ova čarobna biljka za kratko vrijeme bit će vaš zaštitnik, neće narušiti vaš prirodni ambijent, a sigurno će ispuniti vaša očekivanja. Danas se nalazimo kod naše prijateljice Ane na periferiji Zagreba. Ona je posadila ulmus ove godine 2017. u proljeće, dakle pre nekih 3,5 mjeseca. To je bilo na kraju proljetne sezone. Mogu reći slobodno da smo prezadovoljni da je u samo 3 mjeseca, to jest nakon 3 orezivanja, postigla da već ima oko 50-60 cm ograde, koja je prilično gusta. Sada, na današnji dan, mi smo dospjeli tu kada je ova ograda spremna za naredno orezivanje. Nakon toga očekujemo da će se progušati još, to jest da će biti novog rasta i nove gustine. Dobar dan, ja sam Ana Horvat, živim u Zagrebu. Trenutno se nalazimo na obiteljskom imanju Horvat u naselju Ježdovac, općina Novi Zagreb, na samom ili rubnom dijelu grada Zagreba ispred Samobora. Živeći u prirodi, u određenom trenutku poželjeli smo privatnost na našem obiteljskom ranču s obzirom da smo u susjedstvu sa još jednom porodicom. Tragajući za nekakvom idejom kako osmisliti i ozeleniti naš ranč, na internetu sam pronašla biljčicu koja se zove čarobna živica ili čarobna ograda. Pod tim nazivom sam je uspjela pronaći na internetu. Stjecam okolnosti, kada sam se malo bolje informirala, moj prijatelj Damir je taj koji se potrudio da sve nas koji želimo uljepšati naše domove, naše okućnice, se potrudio da nam to i omogući. Kontaktirala sam ga i zamolila za pomoć u ideji kako da to napravimo. S obzirom da je u ovom dijelu u kojem je živica posađena bilo isključivo sabijeni šljunak u nekakvoj dubini od 70 cm navaza, bili smo prisiljeni iskopati kanal. Kada smo iskopali kanal nekakve dubine 60-70 cm i širine 40-45, u taj kanal smo dovezli humus iz jedne tvrtke i napunili smo kanal humusom. Točno pustu mog prijatelja Damira smo posadili naše biljčice. Zatim smo postavili sistem za navodnjavanje po uputi. I slijedila je prva faza. Prva faza je bilo obrezivanje biljčica. To je bio jedan onako dosta zanimljiv događaj, da smo postavili određenu visinu točno kako je zadana po upustvu na nekakvih 15-20 cm. Mi smo si odredili našu mjeru i u točnu ravnini smo to podrezali. Rezultat toga je bio pomalo za nas u strahu, jer je to izgledalo skroz maleno, čak da je ličilo na štapiće za ražnjiće. I nestrpljivo smo čekali naše prve listiće. Imali smo sreću da nam je prvi dan kiša pala. Uporno smo navodnjavali onako kako nam je rečeno i za par dana su se već pojavili prvi listići. Jako smo oduševljeni sa ogradicom. Već je bilo prvo obrezivanje i drugo obrezivanje. I evo sada ovo je rezultat od nekakva 3 mjeseca visina ove ograde koju vidite. Toliko smo oduševljeni da planiramo
na jesen ili u sljedeće proljeće cijeli naš ranč obogatiti sa ovom prekrasnom ogradom. Samu pripremu je odradila onako kako treba po propisima. Bio je kanal oko 50 cm, promijenila je novu zemlju. Sadnice su bile standardne kvalitete kao i svake sezone. Ono 4 do 5 mm debljine sa dobrim korijenovim sustavom. Ona tu ima traku kap po kap. U njenom iskazu nije mnogo koristila ove sezone kap po kap. Iako su bile velike vrućine, kaže da je u Zagrebu bilo kiše. Tako da i ona sama je zadovoljna. Gnojidbu nikakvu nije radila osim da mi sola. Gospođa Horvat nakon naše posjete obrezala je ogradu te nam je dostavila fotografije na kojima se vidi kvalitetna, u liniji formirana magična živa ograda koja će za nekoliko mjeseci biti pravi prirodni štit.